Ovo je raskršće ulice Milana Radmana i Slobodana Jovanovića. Tamo gdje je Amedika, ovamo kiosk. A ovdje stambene zgrade. Malo ruže posadili. Što je lijepo. S druge strane klupa. Tako. Znači, gore se izlazi na tranzit. Prema domu staraca, kako oni to zovu. Znači, to je to. Ovdje imamo frizerski salon. Frizerski salon i imamo novu kuću Stankovića. Kako je zovu? Kuća Stankovića. Znači, novo novca, ta nije još ni gotova. Nešto ogromno. A ne znam, a do nje je već ona malo starija. Kuća. Sad ćete vidjeti, to je baš onako veliko. Nije još gotovo. Ograda i te sve stvari. Znači, zaista veliko, veliko. Nije toliko visoko, ali onako dosta u širinu ide. Ona, preko puta prodavnica. Mala lokalna prodavnica gdje isto mi iz naselja idemo kad nam nešto treba. Idemo kod Milijane. Milijana se zove. Vlasnica, znači, te prodavnice se zove Milijana. Fina, mala, lokalna prodavnica. Onako, voće, povrće, hljeb, mlijeko. Te stvarčice. I sad dolazimo na dječje igralište Tarasa Ševčenka. Ovo isto od Stankovića. Voće kuće. Gore, dole, garaža. Njihova garaža je ljepša i bolja od mnogih, znači naših, hoću da kažem sređenija, jel? Naših ovih, ma i stanova na kraju, što da ne kažem, i stanova, da, mnogo više. I ljepše uređeno i sve. Evo ga, sad igralište, dječica. Roditelji, sada ih tamo ne snimam, uglavnom fino igralište, djeca uživaju, ljuljačke, tobogančić, ovo ono, zgodno, baš zgodno, eto, to bilo to, dječaci i djevojčice, sad će ljeto, lijepo će se družiti, i fino, eto, pozdrav.